bi izrazio zadovoljstvo da evo nakon 3 godine uopće možemo i odraditi proljetni sajam. Znači, proljetni sajam posljednji koji se održao je bio od 2019. godine. Svi znamo pandemiju, koronavirus, evo, hvala Bogu, možda je i tome se bliži kraj. Mjere su popustile tek u ovom početkom 3. mjeseca. Dakle, moram reći da pripremiti jedan ovakav sajam nakon 3 godine nije bilo lako. Problemi još uvijek kao posljedice korona pandemije postoje. Problem je u tome da evo neki izlagači prije nekoliko dana još nije stigla roba. Dakle, kašnjenje robe na tržištu, to je trenutna situacija koju znamo svi, a utječe i na naš sajam. Znači, mi smo krenuli organizaciju sajma još na jesen, odredili smo datum. Znači, datum kada smo odredili, datum smo odredili u suradnji sa sajmovima u Hrvatskoj, sa sajmovima u regiji, u Sloveniji, Mađarskoj, Srbiji. Dakle, postoje slični sajmovi, kontaktiramo da imamo termine, da jedni drugima ne ulazimo u termin. Evo, recimo, u Sloveniji je sajam sličan sa tjedan dana, a na ovom sajmu ima više nego ikada izlagača iz Slovenije. Znači, da smo se poklopili u nekom terminu, jedan dobar dio izlagača nam ne bi došao. Od prilike, bit će nešto malo manje nego što je bio 2019. Ali to su samo nijanse, s obzirom na svu ovu situaciju koja se događa oko nas, to nije toliko vrijedno spomena, bitnije da smo mi dobili naše izlagače. Naravno, spomenuo sam da nekima izlagačima nije stigla roba i to u posljednjih par dana. Mi ko sajam imamo pravo i naplatiti prostor kad nam neko otkaže ajmo reći, zadnji čas, no međutim, nisu oni krivi, ne možemo ih kriviti, niko nije odustao stvarno zato što mu se neće. Dakle, mi nećemo naplatiti ništa tim izlagačima. Događa se, kao i svaki sajam, dolaze nam neki novi izlagači, neke nove tvrtke, robne marke su na tržištu, neki drugi izlagači dolaze, tako da smo mi uspjeli potpuniti sajamski prostor i za naše posjetitelje stvarno moći će uživati u sajmu jer će sajamski prostor biti pun. U sklopu našeg proljetnog sajma koji je poljoprivredni, gospodarski, obrtnički, imamo i sajam opreme za hortikulturu, građevinske i komunalne opreme. Dosta bitno je, ti nazivi su dosta bitni za tvrtke koje dolaze iz te domene. Znači, tvrtke koje se bave građevinskim strojevima, kada vide poljoprivredni sajam, možda i neće doći na sajam ili neko hoće. A kada je to u nazivu sajma, te tvrtke dobivaju neke subvencije i dakle lakše je doći sudjelovati na sajmu. Što je bitno reći, pčelarski sajam, međunarodni pčelarski sajam koji je trebao biti u veljači. Naravno, nije se mogao održati zbog mjera vezanih za pandemiju. Mi smo uspjeli gotovo sve izlagače, evo reći ću, barem 90% izlagača koji su bili prijavili pčelarski sajam, jer pčelarima više odgovara termin u veljači, dakle 90% tih izlagača će biti prisutno na našem proljetnom sajmu. Oni će biti ove prve dvije hale, gotovo svi će biti u te dvije hale, rekli smo, u jednom izdvojenom prostoru, da oni budu na jednom mjestu, tako da i naši posjetitelji koji se bave pčelarstvom moći će kupiti opremu koja im treba. Naši posjetitelji će moći pušati slatke proizvode, jer je evo situacija takva da već meda gotovo nema na tržištu, bit će ga ovdje na sajmu, moći se kupiti med. Znači, svega nekoliko izlagača, evo, nije im odgovarao taj novi termin ili njihove plan. Nekakva najnovija dostignuća može svako doći vidjeti na ovom našem proljetnom sajmu, jer proljetni sajam je jedna i najveća izložba poljoprivredne mehanizacije, a i vjerojatno se je nakon 3 godine što toga promijenilo, tako da evo, će i naši posjetitelji moći vidjeti i neke nove strojeve, novu tehnologiju. Ono što je još bitno reći na kraju, mi organizatori nismo ni mijenjali cijene ulaznica, one su 20 i 30 kuna, daleko manje nego na bilo kojim sajmovima takvog tipa u našem okruženju. Proljetnog sajma, evo nakon jesenskog sajma koji je po svim pokazateljima bio uspješan, drago mi je, makar smo bili do zadnjih trenutka u neizvjesnosti šta će biti sa mjerama i da li će se ovaj proljetni sajam uspjeti održati, ali evo na svu sreću
pandemija jenjava, tako da je ozbiljno pristupljeno od prvog dana planiranju ovog proljetnog međunarodnog sajma zajedno sa pčelarskim sajmom. Ono što me evo svakako i budi nadu i veseli, svakako ovaj podatak da je gotovo 70% izlagača one sjajne 2019. godine u odnosu na ovu, dakle uspijevamo vraćati ljude, naravno ova situacija u Ukrajini je poremetila tržište, tako da ovo što je i direktor spomenuo, problemi su sa isporukom strojeva i sigurno da toga nije bilo, samim time bi još veći broj izlagača bio ovdje prisutan.